Dobar dan, ja sam Irina Koteles, voditeljica plesne radionice M. Plesna radionica M djeluje već 20 godina u HKD-u. Osnovana je od gospođe Milice Rod, bivša balerina, a prije 16 godina imala sam čast da to preuzmem. Plesna radionica M je udruga koja ima satove ritmike, baleta, suvremeni i jazz dansa. Krenemo, imamo ovako mlade male balerine, kao što vidite iza, od 3 godine čak. Imamo zainteresirane, što jako sanjaju da budu velike balerine. I imamo do negdje 16-17 godina koji isto jako lijepo plešu. Tri puta na tjedan držimo satove i čak imamo djece koji bi još. Naša, ajmo reći, specijalnost je da produkcije imamo predstave za djecu. Imali smo ovako, ja sam mama, obožavam dječje priče, posebno Disney, i uvijek radimo priče sa sretnom završetkom. Imali smo Malu sirenu, Ljepoticu i zvijer smo imali prošle godine, Olovni vojnik, Kopelju, stvarno, evo, svake godine, već 16 godina imamo produkciju gdje djeca uživaju ulogama. I uvijek se nađu ili u neku ulogu, ili nađu se u scenografiji, ili nađu se samo što su na sceni, već je njima doživljaj. Plesna radionica M održava satove tu u HKD-u gdje se mi nalazimo, na 6. katu. I upisi će nam biti u 9. mjesecu, pa pozivam oni koji žele postati baletane, balerine, posebno i dečke obavezno, evo, to nam fale. I negdje polovicom 9. mjeseca ćemo imati upise. Prošle godine smo dobili prvo mjesto za klasični balet gdje je bio natjecanje za u Opatiji. I jako sam zadovoljna, kad su oni sretni, onda sam i ja sretna. Ja sam ovdje balet plešem 2 godine, a ime mi je Dior, a prezime Bakić. Dođite, lijepo nam je tu. Ja se zovem Noel, imam 6 godina. Balet plešem 2 godine. Moja sestra je plesala, pa sam tako ja došla. Krenula sam s 3 godine i sad imam 11, znači ukupno oko 8 godina. Jako mi se sviđalo sve što radim ovdje, naučila sam puno toga. Najdraže dvije predstave su mi Kopelija i Ljepotica i zvijer. Ja sam Brigita Smoković, u ovoj plesnoj radionici imam samo 4 godine i jako mi se sviđa, volim ići, veselim se svakom treningu. Lijepo mi se izražava kroz glazbu i pokret i onda mi je zanimljivo, ono, svaki put je nešto drugo. Djecom rade profesionalni baletani, ja sam isto balerina u kazalište Zajc, i za mene isto je moja kolegica Anka Zgurić koja radi sa ovim najmlađi, jer ona ima najviše strpljenje. Evo, ja sam već odustala, radim sa većim uzrastom, a imamo još i za suvremeni jedan kolega Talijan koji se zove Michele Pastorini, što isto je nagrađen sa strane struke. Od djece tražim samo da imaju volju, i na mene je da samo infiltriram i uvedem u tu ljubav prema plesu, prema baletu.